Marija Kulić teško je podnjela diskvalifikaciju svoje čerke Miljane Kulić iz zadruge zbog fizičkog napada na njenog bivšeg dečka Lazara Čolića Zolu. Prema tvrdnjama izvora njoj je pozlilo nakon što je čula kakav je skandal Miljana napravila. Iako se je nagađalo da će Kulićeva iz Šimanovca uputiti ka porodičnoj kući u Nišu, ona je ostala u Beogradu jer se plaši reakcije svojih roditelja na njen najnoviji postupak. Marija i Siniša koji su teško bolesni i zabranjen im pristup svaki vid stresa i nerviranja, a od njene diskvalifikacije ne mogu da dođu sebi. Iz kuće ne izlaze, a preko ove sramote svoje čerki Neće prijeći, posebno su pod stresom jer će Miljani biti oduzeta i kuća zbog diskvalifikacije, što je i sama potpisala pre nego što je ušla u realiti. Marija se oglasila, očajni smo, meni je pozlilo, a ne smemo da se nerviramo, ne znam gdje je Miljana, kući nije došla, s njom smo završili, u crno nas je zavila, nemam komentar, ne mogu da pričam više, prijatno. Ispijenim glasom rekla je Marija.